Nogometaši Cibalije i Intera odigrali su zanimljivu utakmicu treće kola Max TV prve nogometne lige na kraju koje pobjednika nije bilo. Završilo je 3-3, poveli su gosti preko Filipovića, okrenuli domaći preko Ugrine i Baše. Do odlaska na predah Brlečić je zabio za Inter 2, 2 U nastavku Inter opet u vodstvu, u 55. za 2-3 zabio je bivši Cibalin kapetan Puljić, a u 85. minuti za konačnih. Cibalija Inter 3-3 pogodio je aktualni Cibalijin kapetan Vitajić po bod svakome, pobjeda nikome. Kada ekipa gubi 1-0, povede 2-1, valje zaslužila makar ta ovaj bod koji je bio. Imali smo solidnih prilika, imali smo tih povratnih lopti, kornera, centra šuteva. Međutim, ja očekali smo ti 5-6 minuta pred kraj da Vitajić Slobodnjaka zavije taj gol. Uh, Njega se, se isplati Čekar. Na kraju imaš dobivenu utakmicu drugo vrijeme gdje imaš mat poziciju Puljića uh, i opet se to vrati, dobimo gol i na kraju moram biti na smijeni zadovoljan jer ovoga moglo je otići sve u drugom smjeru. Utakmica je inače imala tužnu uvertiru. Minutom šutnje odana je počast vjernom cibalinom navijaču Stjepanu Vojniću, koji nas je predano napustio u petak u 19. godini života. Stjepanov posljednji ispraćaj bit će sutra u 13. sati na Vinkovačkom gradskom groblju.